Predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga za Dan Hrvatske vojske pohvalio je 8 pripadnika Ministarstva obrane. Kako Hrvatska policija na početku, tako onda poslije toga i Hrvatska vojska zbog narodnih rata. Tada u to vrijeme bez oružja, samo sa krunicom oko vrata. I tu želim staviti naglasak. Prekjučer smo se vratili iz Lurda na hodočašću, na kojem se naša Hrvatska vojska bila sa preko 1000 hodočasnika, naravno bila Hrvatska policija s nama i hrvatski branitelji. I poštovanje i snaga i vjera koja se pokazuje tamo je nevjerojatna. Posebno kad govorimo o poštovanju prema Hrvatskoj vojsci, prema hrvatskom vojniku, koji iskazuje svaki strani vojnik i svaki vojnik, da li je članica NATO, da li nije članica NATO-a, kada se Hrvatska vojska sretne na ulicama, kada maršira, kada ide prema Brazilici, tada svi stoje i pozadaje za uspjeti. Embargo koji smo imali na uvoz oružja, oduzeta vlastito naoružanje iz obrane koja je bila zadužena za civilnu obranu, tada ostali smo praktički nenaoružani. Uspjeli smo se obraniti herojskim borbama, herojskim bitkama, herojima. 4 ili 5 godina nakon toga bili smo jedna od najjačih vojnih sila tada u ovom dijelu Europe. Oslobodili smo Hrvatsku, ne vraćajući milo za drago, poštujući sve međunarodne propise i pravila, bili humanitarni u tom i oslobodili Hrvatsku. Danas Hrvatska vojska, nakon toliko godina članica NATO, danas Hrvatska vojska pridonosi miru u svijetu, danas je Hrvatska vojska partner najvećim vojnim silama, u nekoliko desetaka misija diljem svijeta, preko 300 naših vojnika u ovom trenutku čuva i brine se u svjetskom miru. Danas je Hrvatska vojska jaka sila, danas je u zadnjih 7 godina Hrvatska vojska svoj proračun povećala za 122%. Danas se Hrvatska vojska oprema, danas Hrvatska vojska dobila najmodernije i najjače naoružanje koje postoji danas u svijetu, zahvaljujući naravno Hrvatskoj vladi i premijeru Plenkoviću koji je prepoznao trenutak, prepoznao je situaciju i ovu geopolitiku u kojoj se svi zajedno nalazimo, pomažući i podižući standard Hrvatske vojske, plaću hrvatskim vojnicima i sve ono što hrvatskog vojnika čini zadnjim.